Dobro jutro svima, evo ga, 7 sati je. Evo, možemo biti 7 sati. Radni dan, utorak, je li tako? U općini Seget. Niko živ još nije došao na posao, iako piše da je radno vrijeme od 7 ujutro do 3 popodne. Evo ga, znači niti portir da je došao otvoriti vrata, nula bodova. Znači 7 sati, ne radi. 7 sati i 6 minuta, prvi zaposlenik dolazi na posao. Traži ključ za otvori općinu. To mi treba postirati. Da. 7 sati i 10 minuta i turistički ured isto ne radi, iako kaže da radi od 7 do 3. Evo, još niko nije došao na posao, 7 sati, znači već kasnije 10 minuta. Koja je ura? 7 sati i 13 minuta, zaposlenici polako dolaze na posao, još mu se javlja kod da je to najnormalnija stvar na svijetu. Evo, znači 7. 13. Ko je ovo? 7 sati 16 minuta. Ova zaposlenica koja je na čovjek kasni, iako ona kaže da nije. Jučer sam je vidio da dolazi na posao 7 sati 27 minuta. Znači to je nešto što je uobičajeno. Zaposlenici još pristižu. Neka je prišla, ali kasnije samo 20 minuta. Pa je ubrzalo korak. Da stigne, uđu unutra 20 minuta. Ko vam slika ženu? Sada sati i 25 minuta, bravo. Da. I ovdje se malo brzo korak, a? Osam manje 12 minuta. Evo nas 8.00 je. 8.01 u biti je. Mi smo tu u uru i 15, već uru 16. Došli smo u nadi da će se neko pojaviti na poslu i prije radnog vremena, međutim ne, prvi zaposlenik, odnosno zaposlenica je došla u 7 sati 9 minuta. Okay. Nakon toga su počeli dolaziti ono, svi, ono, neko prosječno kašljenje, po ure 40 minuta. Ovi iz turističke je prva došla u 7.40, druga je došla u 7 i skoro 50. Još uvijek, evo 8 i 2 minute su, načelnik još uvijek nije tu, pročelnica jedinstvenog upravnog odjela nije tu. Ja ne znam ko uopće vodi tu općinu. Tako da ne znam šta bi rekao. Međuvremeno su nam čak zvali policiju. Policija je došla, vidjeli su da ne radimo nikakvo kazneno djelo, samo su nas upozorili Šta su nas upozorili? Ništa, upoznali su sa zakonom. Upoznali su nas sa zakonima i to je to. U svakom slučaju, ovo je stvar koju ćemo nastaviti raditi i kraj priče. Jer jednostavno troše vaš i naš novac, a na posao dolaze kako ih je volja, je nešto nedopustivo. Pozdrav od mene i Luke.